Vrijedna vijest. Brinuća situacija potresa pripreme Hajduka Splita za novu sezonu. Neki važni igrači bit će odsutni na pripremnim utakmicama u Sloveniji. Što se to događa? Budite u tijeku jer ćemo otkriti sve detalje ove iznenađujuće preokrete. Prije nego nastavimo, ako još niste pretplaćeni na naš kanal, pretplatite se odmah da ne propustite nijedno poglavlje ove priče koja ostavlja navijače u neizvjesnosti. I ne zaboravite ostaviti svoj like kako biste pokazali podršku i dobili prve ruke sljedeće informacije. Krenimo! Hajdukovi nogometaši odradili su jutarnje treninge na Poljudu, a zatim su krenuli prema Bledu, u Sloveniji, gdje će provesti 13 dana u intenzivnim pripremama za novu sezonu. Trener Ivan Leko odlučio je povesti sa sobom 29 igrača, spremnih za istaknutu ulogu u ovom ključnom razdoblju priprema. No, kao u svakoj dobroj priči, postoji nekoliko tajni koje okružuju momčad. Dino Mikanović ostao je u Splitu radi dodatnih medicinskih pregleda vezanih za ozljedu koju je pretrpio na kraju prošle sezone. Nikola Kalinića posljednjih dana bori se s virusom, a klub još nije dao izjavu o budućnosti napadača u Hajduku. Osim toga, sudbina Chidozie Azima bit će otkrivena do 30. lipnja, kada ćemo saznati hoće li ostati u Splitu ili prihvatiti bolju ponudu. Ali sada, važan trenutak, sviđa li vam se ovaj video? Onda ostavite svoj like kako ne biste propustili sljedeće informacije iz prve ruke o Hajduku Splitu. To nam puno pomaže i osigurava da uvijek budete prvi koji saznaju sve. Pa, što mislite o ovim novostima? Komentirajte dolje ako se slažete, ne slažete ili imate neke predviđanja o budućnosti ovih igrača. Ova sezona obećava biti uzbudljiva. I ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako biste bili u toku sa svim ažuriranjima Hajduka Splita. Do sljedećeg puta!